Dragi naši prijatelji i draga braćo i sestre u Kristu, dobrodošli svi i ovog ponedjeljka uvečer na našu seriju biblijskih govora Ljudi Biblije. Ovo je 13. govor po redu za one od vas koji redovito pratite, a oni od vas koji ste novi, dakle imate onda mogućnost pogledati prethodnih 12 govora ove iznimno kvalitetne, dobre i zanimljive serije biblijskih govora. Naslov ovog 13. govora večeras glasi David, kralj, prorok i psalmista. Prošlog ponedjeljka smo u našem proučavanju upoznali Davida, pastira i najmlađeg Išajevog sina iz Betlehema, kojega je gospodin Bog uputio Samuela da ga pomaže za kralja Izraela umjesto Šaula, prvog kralja nad Božim izabranim narodom. Vidjeli smo njegovu hrabrost koja se očitovala u ubijanju golemog filistejskog diva Golijata i primijetili smo osujećene pokušaje Šaula, čija je ljubomora bila pobuđena prema ovom pastiru i sviraču harfe da ga ubije. Bilo je to nakon smrti Šaula da je David počeo vladati kao kralj, tek tada. Njegovo kraljevstvo je prvo priznalo Judino pleme, nad kojima je prvi dio njegove vladavine trajao 7 godina i 6 mjeseci. Tijekom tog vremena živio je u Hebronu i tu je formalno bio pomazan od naroda Judeje. Prema 2. Samuelovoj 2, reci 1 do 5 i 5, reci 4 i 5. Postupno je Davidova moć rasla i na kraju je ujedinjeni glas svega Izraela ga pozvao da bude kraljem. Tada je i po treći put bio pomazan za kralja. I povodom tog sretnog događaja je čak bila organizirana i svetkovina u trajanju od 3 dana. Izvještaj o tome imamo u prvoj ljetopisa 12. redak 39. Jedno od Davidovih prvih dijela nakon što je postao kralj bilo je da osigura Jeruzalem, kojeg je preuzeo od Jebusejaca, i ondje je uspostavio svoju kraljevsku rezidenciju. Od tada je Jeruzalem postao poznat kao Davidov grad prema 2. Samuelovoj 5, redak 9 i prva ljetopisa 11, redak 7. Uspostavljanje Jeruzalema kao prijestolnice nacije uvelo je novu eru u Davidov život i u povijest kraljevstva Izraela. Postao je kralj na, da kažemo, razrađenoj ljestvici velikih istočnjačkih vladara Egipta i Perzije sa redovitom službom i organizacijom dvora i tabora. Također je utemeljio vlast koja je po prvi puta obuhvatila sve prorečene granice Abrahamovog sjemena, što je inače zapisano o, dakle, granicama u knjizi Postanka 15, reci 18 do 21. Tijekom sljedećih 10 godina poganski narodi koji su okruživali Izrael zadavali su Davidu znatne probleme, ali većim je dijelom bio pobjednik u svojim bitkama s njima i tako je onda sveo Filistejce na zapadu u stanje trajne podložnosti.
Moabce na istoku, Sirice na sjeveroistoku sve do Eufrata, Edomce na jugoistoku i konačno Amonce. Prema izvještajima iz 2. Samuelove 8, reci 1 do 6 i 14, onda 2. Samuelova 10, reci 1 do 19 i 12, reci 26 do 31. Davidova vladavina nije bila obilježena samo sukobima sa vanjskim narodima, već i pobunom unutar vlastitog doma. Pobuna njegova voljenog sina Apšaloma izazvala je krizu koja ga je poslala da luta kao u danima kada je bježao od ljubomornog Šaula. Posljednja bitka Apšalomove pobune vodila se u Efraimovoj šumi, a završila je nesrećom koja je dovela do smrti buntovnog sina. Nakon toga David je neko vrijeme vladao u relativnom miru. Prema 2. Samuelovoj 18. poglavlje i 20. reci od 1 do 22. Bog je o Davidu govorio kao o čovjeku po svom srcu. Ovo nije bilo zato što on nikada nije popustio slabostima svoga tijela, već zato što je srcem bio odan Bogu i želio je iznad svega ugoditi Gospodinu Bogu. Šaulov veliki grijeh bio je njegova očigledna i namjerna neposlušnost Božjim zapovjedima, dok je Davidov bio jednostavno neuspjeh u kontroli svojih strasti. Stoga je ovoj dvojici muškaraca Gospodin Bog različito sudio. Zbog Šaulova grijeha kraljevstvo je bilo oduzeto njegovoj obitelji, a David, član druge obitelji, bio je pomazan umjesto njega. Ovo nije bio način na koji je Bog postupao sa Davidom. Doista, Bog je sklopio savez sa Davidom da ni pod kojim okolnostima kraljevstvo neće biti oteto čak ni njegovim potomcima. Ovaj je savez nazvan pouzdanim milosrđem Davidovim. Naravno, milosrđem Davidovim. Zašto? Zato što bi se milosrđe trebalo proširiti da bi se izvršilo. Prema Izaiji 55, redak 3, tamo možemo to čak i pročitati, se spominje taj izraz. Znači, Izaija 55, redak 3. Znači, Izaija 55, redak 3 kaže: priklonite uho svoje i dođite k meni, poslušajte i duša će vam živjeti i s vama ću sklopiti vječni savez i to pouzdano milosrđe Davidovo. Tu se spominje znači taj savez i dakle njegov naziv pouzdano milosrđe Davidovo. Inače, izvorna izjava o ovom savezu zabilježena je u 2. Samuelovoj 7. poglavlje. Hajde otvorimo, molim vas, taj izvještaj, znači 2. Samuelova 7. Naime, David, da kažemo nešto najprije o tome što je, znači, kontekst, što je dovelo do tog saveza. Znači, kada je konačno stekao mjeru mira, David odlučio je, to piše ovdje u recima 2 i 3, da sagradi kuću ili dom za Gospodina Boga. Rekao je Natanu,
proroku gospodnjem, evo ovako čitamo u, znači, recima 2 i 3, druga Samuelova 7. Pogledaj sada, ja živim u kući od cedrovine, a kovčeg Boži prebiva pod zavjesama. Na to je Natan rekao kralju, idi, čini sve što ti je na srcu, jer je Jehova s tobom. Natan je ohrabrio Davida u njegovoj hvale vrijednoj ambiciji, ali bez traženja uputa od gospodina. Te noći gospodin Bog je razgovarao sa Natanom i naredio mu da obavijesti Davida da neće imati prednost sagraditi mu kuću ili dom. Nema sumnje da je kralj bio jako razočaran zbog toga. Ali gospodin Bog mu je dao, da kažemo, kompenzacijski udio. Znači nešto drugo što će kompenzirati ovu njegovu prvobitnu želju, jer je u vezi sa tim sklopio poseban savez sa njim. E sad dolazimo do ovog, jel, pouzdano milosrđe Davidovo. I čitamo o tome dalje u recima 12 do 16. Znači druga Samuelova 7, reci 12 do 16. A kad se ispuni tvoj dan i ti usneš kod očeva svojih, podići ću sjeme tvoje nakon tebe, koje će izaći iz utrobe tvoje. I ja ću utvrditi kraljevstvo njegovo. On će sagraditi dom mojem imenu, a ja ću utvrditi prijestolje njegovog kraljevstva zauvijek, misli na Salamuna. Kaže, jel, on će sagraditi dom mojem imenu. Dalje nastavlja 14. redak. Ja ću njemu biti otac, a on će meni biti sin. Ako počini nepravdu, odgojit ću ga prutom ljudskim i udarcima sinova ljudskih. Ali milosrđe moje neće se odmaknuti od njega kao što sam ga oduzeo od Šaula, koga sam uklonio ispred tebe. I dom tvoj i kraljevstvo tvoje bit će zauvijek utvrđeno pred tobom. Tvoje će prijestolje biti utvrđeno zauvijek. Da, Bog nije pokazao milosrđe Šaulu, ali Davidu je. Unatoč Davidovom grijehu, Bog je uzvisio kraljevstvo Izraela u njegovim rukama i učinio ga velikim kraljem. A sada se Bog zavjetovao da će sačuvati kraljevstvo unutar Davidove obitelji zauvijek. Iako će njegovi potomci, uključujući i njegovog sina Salamuna, koji će ga naslijediti na prijestolju, prekršiti njegove zakone. Davida je to jako impresioniralo, pa je odgovorio gospodinu Bogu ovako prema recima 18 i 19. Tko sam ja, gospodine Jehova, i što je moj dom, da si me dovde doveo? I to ti je još bilo malo u očima tvojim, gospodine Jehova, nego si govorio i o domu sluge svoga za dalekom vremenu što dolazi. A je li to običaj čovječi, gospodine Jehova? U 89. psalmu, braćo i sestre i prijatelji, spominje se taj Boži savez sa Davidom. Hajde otvorimo 89. psalam. U stihovima od 2 do 4 čitamo. Jer sam rekao, milosrđe će biti sazdano zauvijek, u nebesima ćeš učvrstiti vjernost svoju. Sklopio sam savez s izabranikom svojim, zakleo sam se Davidu, svome slugi. Sjeme ću tvoje učvrstiti zauvijek i sazdati prijestolje tvoje u sve naraštaje. Stihovi 28. i 29. istog psalma glase: milosrđe svoje ću za njega čuvati za sva vremena,
i savez će moj s njim čvrsto stajati, i sjeme ću njegovo učiniti da traje zauvijek, i prijestolje njegovo kao dane nebeske. Potpuno razumijevanje ovog saveza sa Davidom je moguće samo kroz priznavanje činjenice da je Davidovo prijestolje bilo predslika za prijestolje mesijanskog kraljevstva na kojem Isus sjedi kao kralj. Međutim, Božja providnost u zaštiti predodžbenog prijestolja u rukama Davidovih prirodnih potomaka je doista izvanredna, kao što će se vidjeti proučavanjem iskustava davidskih kraljeva, znači iz te davidske dinastije, sve do svrgavanja posljednjeg od njih, Sitkije, kada je narod odveden u sužanjstvo u Babilon. To je bilo godine 606. prije Krista. Tada je prorok Ezekijel ovako napisao o Sitkiji. Čitamo u Ezekijelu 21, dakle otvorimo 21. poglavlje Ezekijela. Ezekijel 21. Čitamo retke 25. do 27. A ti, okaljani, opaki kneže Izraelov, kome je došao dan, kad će nepravda doći do kraja. Ovako govori Gospodin Jehova, skini dijademu i odloži krunu. Ništa više neće biti isto. Uzvisi onoga koji je ponižen, a ponizi onoga koji je uzvišen. Porušit ću, porušiti ga i neće ga više biti, sve dok ne dođe onaj čija je pravica i njemu ću ga predati. Ovdje je predodžbeno Davidovo kraljevstvo prestalo, ali Boži savez nije prekinut. Ezekijel dakle nije rekao da kraljevstva više ne bi trebalo biti. Ne, jer to bi onda impliciralo da je savez prekinut, jel tako? Umjesto toga on je objasnio da toga više neće biti dok ne dođe onaj čija je pravica. Drugim riječima, aktivno djelovanje saveza samo je obustavljeno dok se ne pojavi zakoniti kralj. Molim vas da obratite pažnju na proročanstvo o rođenju onoga čija je pravica da zauvijek zauzme Davidovo prijestolje. Nalazimo to proročanstvo u Izaiji 9. poglavlje, znači Izaija 9. Čitamo 6. i 7. redak. Jer nam se dijete rodilo, sin nam je podaren, i na njegovom će ramenu biti vlas, i nadjenut će mu ime prekrasni, savjetnik, moćni Bog, otac vječni, knez mira. Povećavanju vladavine njegove i miru neće biti kraja nad prijestoljem Davidovim i nad kraljevstvom njegovim. Odredit će ga i utvrdit će ga u sudu i u pravdi od sada i zauvijek. Revnost Jehove nad vojskama to će izvršiti. U navještenju Mariji anđeo je rekao u vezi djeteta koje će biti čudesno začeto prema Luki 1. poglavlje. Otvorimo dakle Luka 1. U recima 32 i 3. Ovako. On će biti velik i zvaće se sin Svevišnjega i Gospodin Bog daće mu prijestolje oca njegova Davida, te će kraljevati nad kućom Jakovljevom zauvijek i njegovom kraljevstvu neće biti kraja. Tako vidimo da je Isus došao kao zakoniti kralj da sjedne na antitipsko Davidovo prijestolje. Međutim, Isusovi neprijatelji su ga ubili. A ta veća ili antitipska Davidova vladajuća kuća
se činila osuđenom na propas, kao što je bilo i sa predodžbenim prijestoljem u mnogim prilikama. Ali kao i u prošlosti, tako je i sada Bog opet intervenirao. Uskrsnuo je kralja, svog kralja iz mrtvih. Pavao povezuje to čudo Isusovog uskrsnuća sa pouzdanim milosrđem Davidovim, sa tim savezom vječnim. Jel? Naime, ovako je on rekao u sinagogi u Antiohiji prema dijelima 13, znači otvorimo dijela 13. Dijela 13, čitamo retke 32 do 34. I mi vam navješćujemo radosnu vijest, kako je obećanje koje je dano našim očevima, Bog je to ispunio nama, njihovoj djeci. Tako da je uskrsnuo Isusa, kao što je i zapisano u drugom psalmu. Ti si sin moj, ja sam te danas rodio. A što se tiče da ga je uskrsnuo od mrtvih, te da se više nikad ne vraća u trulež, rekao je ovako, daću vam pouzdano milosrđe Davidovo. Dakle, vidimo da je David bio stvarno vrlo časno korišten od strane gospodina Boga da bi ga uspostavio kao sliku kralja slave. Kroz ovu antitipsku kuću Davidovu će Boži obećani blagoslovi teći svim obiteljima na zemlji. Što se tiče svrhe Kristovog drugog dolaska, Jakov kaže ovako u dijelima u 15. poglavlju, znači dijela 15, 16. i 17. redak. Dakle, dijela 15, 16. i 17. redak. Kaže, poslije toga vratit ću se i ponovo sagraditi pali šator Davidov. I ponovo ću podići ruševine njegove i postaviti ga tako da preostali ljudi potraže gospodina i svi pogani na koje je prizvano moje ime, govori gospodin koji čini sve to. Davidu, rekli smo i vidjeli smo zapravo iz Božje riječi, nije bilo dopušteno sagraditi kuću ili hram za gospodina Boga, ali pod njegovom vladavinom je veliki dio materijala za hram koji je kasnije sagradio Salomon bio pripremljen i sastavljen. David je bio zahvalan za to. Čitamo naime u prvoj ljetopisa 29. poglavlje. Prva ljetopisa 29 u 10. i 11. retku i kaže da je blagoslovio Jehovu pred svom zajednicom. Na to je David rekao, blagoslovljen budi ti Jehova Bože Izraela, oca našega, uvijek i zauvijek. Tvoja je Jehova veličina i vlast i slava i pobjeda i veličanstvo, jer sve što je u nebu i na zemlji tvoje je. Tvoje je kraljevstvo Jehova. I ti si uzvišen kao poglavar iznad svega. David je, vidite, prepoznao da je kao kralj Izraela on samo predstavnik gospodina Boga, koji je bio pravi vladar. Prema prvoj ljetopisa 29.23. redak, sjedio je na prijestolju Jehovinom, a ne na vlastitom prijestolju. Tako je Izraelsko kraljevstvo bilo predslika za mesijansku vladavinu u kojoj će Jehovin predstavnik biti njegov ljubljeni sin Krist Isus i povezani sa njime će biti njegovi sljedbenici ovog sadašnjeg evanđelskog doba. David je kraljevao ukupno 40 godina, 7 godina u Hebronu i 33 godine u Jeruzalemu.
prema prvoj ljetopisa 29, reci 27 i 28, umro je u dubokoj starosti, kaže, zasićen danima, bogatstvom i čašću. I Salamon sin njegov zakraljio se umjesto njega. Njegov se život sastojao od nekih neuspjeha, ali mnogih pobjeda. Da uzvisi ime svoga Boga, Boga Izraela i svijeta, stvoritelja neba i zemlje, bila je njegova dominantna ambicija. Bilo da je svirao dražesne melodije na svojoj harfi, pisao psalme pouzdanja u Boga i hvale njegovom svetom imenu, ili odbijao neprijatelje svog naroda u borbi, zakon njegovog Boga bio je njegova glavna meditacija ili duboko razmišljanje i njegovo najveće zadovoljstvo. Osim što je bio izvanredan kralj Izraela, David je također bio uvelike korišten od Boga kao jedan od njegovih svetih proroka. Njegova proročanstva nalaze se u knjizi psalama. Ona se uglavnom odnose na Isusovu patnju i smrt, njegovo uskrsnuće, buduće slave njegovog kraljevstva i blagoslove kojima će ono obasuti ljude svih naroda. David je također prorekao povezanost crkve sa Isusom u patnji i slavi. 16. psalam, evo da neke primjere navedemo, 16. psalam proriče Isusovu smrt i uskrsnuće i ogromno pouzdanje koje će on imati u obećanja svoga oca da će ga izbaviti i uzvisiti sebi s desna gdje su, piše u Bibliji, blaženstva vječna i gdje su, znači, zauvijek ti užici i zadovoljstva. U psalmu 22. kojeg naravno možemo otvoriti, psalam 22. tu nalazimo Davidovo proročanstvo koje proriče Isusovo iskustvo dok je visio na križu. Prema 18. stihu Isus je prikazan kako govori, znači 18. stih, odjeću moju dijele među sobom, a za moje ruho bacaju ždrijeb. Viseći na križu i promatrajući rimske vojnike kako među sobom dijele njegovu odjeću, a zatim bacaju kocku za njegovu skupocjenu gornju odjeću, Isus je prepoznao ispunjenje cijelog ovog 22. psalma, cijelog ovog proročanstva. I onda, skupivši sve što je mogao od ono malo još snage koja mu je preostala, počeo si je citirati taj psalam od prvog stiha pa nadalje. Prvi stih kaže, Bože moj, zašto si me napustio? Onda drugi psalam, predskazuje Isusovu triumfalnu pobjedu kao kralja i njegovom drugom dolasku, kada pokorava narode pod sobom i vlada njima željeznom palicom. U psalmima 96. i 98. imamo dodatna proročanstva koja se tiču kraljevstva, pokazujući da će to također biti vrijeme pravednog suda. Evo što stoji u psalmu 96. u vezi s tim, znači psalam 96. čitamo od 11. do 13. stiha. Neka se nebesa raduju i zemlja neka se veseli, neka more huči i punina njegova, neka polje bude puno radosti i sve što je na njemu, tada će se sva stabla šumska radovati pred Gospodinom, jer dolazi suditi zemlji, sudit će svijetu pravedno
i narodu istinom svojom. Kao pisac, David se češće naziva psalmistom nego prorokom, iako je samo jednom tako opisan u Bibliji. Naime, tekst je 2. Samuelova 23, redak 1, i tu se on spominje, piše kao pomazanik Boga Jakovljeva i kaže slatki psalmista Izraelov. U njegovim je psalmima otkriven zaista pravi i izvrsni Davidov karakter. I čitajući, braćo i sestre i prijatelji, stvarno bolje razumijemo zašto ga je gospodin Bog nazvao čovjekom po svome srcu. Mnogi od Davidovih psalama obiluju hvalospjevima Bogu. Evo, otvorimo psalam 34, neke ćemo primjere sada čitati. Psalam 34, tu ćemo čitati od 1. do 3. stiha, znači psalam 34, 1. do 3. stih, kaže: blagoslivljaću Jehovu u svako doba, hvala njegova bit će neprestano u ustima mojim. Duša će se moja ponositi u Jehovi, ponizni će čuti i biti veseli. O, veličajte Jehovu sa mnom i uzvisujmo ime njegovo zajedno. Dalje, u psalmu 108, znači psalam 108, od 1. do 5. stiha, kaže: Bože, srce je moje očvrsnulo, pjevaću i zahvaliti čak i slavom svojom. Probudi se psaltiru i harpo i sam ću se probuditi rano. Hvalit ću te Jehova među ljudima i pjevaću ti hvale među narodima, jer milosrđe je tvoje veliko iznad nebesa i istina tvoja doseže do oblaka. Uzvisi se Bože nad nebesa i neka je slava tvoja nad svom zemljom. Mnogi Davidovi psalmi odražavaju burna razdoblja njegove vladavine kao kralja i njegove borbe da zadrži svoje neprijatelje podalje. 9. psalam je tu prikladan i, dakle, govori u vezi toga. Znači, 9. psalam, i čitamo tu od 1. do 5. stiha. Slavit ću te, Jehova, svim srcem svojim, objavljivat ću sva čudesna djela tvoja, veselit ću se i radovati u tebi, pjevat ću hvalu imenu tvome, o svevišnji. Kad neprijatelji moji budu vraćeni natrag, past će i propasti u prisutnosti tvojoj. Jer ti si podržao pravo moje i parnicu moju, ti si sjeo na prijestolje sudeći pravedno. Ti si ukorio pogane, uništio opake, ime si im izbrisao uvijek i zauvijek. Kad je pobjeda nad njegovim neprijateljima kasnila, Davidova vjera je bila stavljena na ispit. I ova potresna iskustva on također otkriva u psalmu, i to 13. psalam. Čitamo 1. i 2. stih, kaže, znači psalam 13. 1. i 2. stih: dokle ćeš me, Jehova, zaboravljati zauvijek? Dokle ćeš lice svoje od mene skrivati? Dokle ću se savjetovati u duši svojoj, svakodnevno se žalostiti u srcu svome? Dokle će se neprijatelj moj nadamnom uzdizati? Kad se njegov sin Apšalom pobunio protiv njega, David je bio prisiljen pobjeći. Iako mu je prijestolje bilo privremeno oteto, David se nastavio pouzdati u gospodina Boga i ovako je napisao u 3. psalmu od 1. do 6. stiha, znači 3. psalam, 1. do 6. stih, kaže: Jehova, kako su se namnožili oni koji me tlače. Mnogo je onih koji ustaju protiv mene.
Mnogo je onih koji duši mojoj govore nema za njega pomoći u Bogu. Ali ti, Jehova, štit si meni, slava moja, i onaj koji mi glavu podiže. Zavapio sam Jehovi glasom svojim i on me je uslišao sa svete gore svoje. Legao sam i zaspao, probudio sam se jer me je Jehova održao. Neću se bojati desetaka tisuća ljudi koji su se sa svih strana postavili protiv mene. Davidova ranija životna iskustva kao pastira, očevih ovaca, također daju bogatstvo i dubinu njegovim zapisima. Kako je divno, braćo i sestre i prijatelji, njegov pastirski psalam pridonio utjesi Jehovinog naroda kroz mnoge vijekove. Hajde da zajedno pročitamo taj poznati takozvani pastirski psalam, 23. psalam. Jehova je pastir moj, ni u čemu ja neću oskudijevati. Odmara me na zelenim pašnjacima, vodi me do mirnih voda, obnavlja dušu moju, vodi me stazama pravednosti radi imena svoga. Da, kad bih kroz dolinu sjene smrti hodio, zla se neću bojati, jer ti si sa mnom, prut tvoj i štap tvoj pružaju mi utjehu. Ti prostireš trpezu predamnom u nazočnosti neprijatelja mojih. Uljem mi glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Doista, dobrota i milosrđe pratit će mene sve dane života moga. U Jehovinom ću domu prebivati zauvijek. Budući da je Davidovo srce bilo ispravno u očima gospodinovim, dobrota i milosrđe su ga pratili sve dane njegovog života. Njegovi spisi, koji izražavaju njegove vlastite duboke meditacije ili duboka promišljanja i prekrasno su poetični, također su nadahnuti od gospodina Boga. Kao što smo primijetili, mnogi od njih su proročki. Ovaj njegov pastirski psalam, 23. psalam, ima veliko, veće ispunjenje u životima antitipske Davidove klase kroz cijelo ovo sadašnje evanđelsko doba. Naime, oni više od Davida mogu reći, ja ću zauvijek prebivati u domu Jehovinom. Tko nego pobožni kralj, čija je želja bila da pravedno vlada kako bi njegovi podanici mogli biti blagoslovljeni, je mogao tako riječito predvidjeti vladavinu Mesije nad Izraelom, kao što je to učinio David. Kada je napisao, evo ovo što možemo zajedno čitati u psalmu 72. Znači, psalam 72. U drugom stihu on kaže, narodu će tvome suditi po pravednosti i siromasima tvojima po pravici. Onda dalje u četvrtom stihu, sudit će siromasima naroda, spasit će djecu potrebitih, a tlačitelja će smrviti. I sedmi i osmi stih, u danima njegovim pravednost će procvasti i obilje mira sve dok traje mjesec. I vlast će imati od mora do mora i od rijeke do krajeva zemlje. Opis Mesijinog kraljevstva i njegovih blagoslova koji je Duh Sveti nadahnuo Davida da opiše u ovom psalmu, učinio je naime da on osjeća naizgled da više ništa ne treba tražiti od Boga, pa je ovako napisao na kraju tog psalma u stihovima od 18 do 20, sa čime ćemo završiti ovaj govor. Blagoslovljen neka bude Jehova Bog, Izraelov Bog, koji jedini čudesa čini. I blagoslovljeno neka bude slavno ime njegovo zauvijek. I neka se sva zemlja ispuni slavom njegovom. Amen i amen.
Završene su molitve Davida, sina Išajeva. Amen.